U subotu 11. studenog nogometaši NK Istre 1961 nove bodove tražiti će na stadionu u Kranjčevićevoj protiv momčadi Rudeša. Utakmice su danas u prescentru NK Istre najavili glavni trener David Katala i igrač Advan Kadušić. Nakon što su prošli vikend nogometaši Istre 1961 ostvarili prvu pobjedu na domaćem terenu, spremni su za nove bodove. Pobjedu će tražiti u subotu s početkom u 16 sati na stadionu u Kranjčevićevoj, gdje će se u sklopu 15. kola Supersport HNL-a odigrati utakmica između Rudeša i Istre 1961. Trener Katalana današnjoj konferenciji za medije istaknuo je kako se neće zadovoljiti jednim bodom. Gotovo sam siguran da je ovo najbitnija utakmica za nas do sada. Moramo je gledati kao još jedno finale. Bitno je da nakon pobjede prošle utakmice ostvarimo još jednu. Takav mentalitet trebamo imati. Igrači su sretni zbog rezultata prošloga tjedna i dobro treniraju, ali moramo i dalje biti jako koncentrirani, jer neće biti nimalo lako. I dalje smo mi u lošoj situaciji, zato trebamo pokazati najbolju verziju sebe. Istaknuo je Katala i otkrio kako će sa sutrašnjim treningom znati tko je od igrača u konkurenciji, a tko nije. Te kako za sada zna da Majstorović neće nastupiti zbog suspenzije, kao ni Hujber i Douglas zbog ozljede. Pa iskreno očekujem da će biti zahtjevna utakmica i jako bitna utakmica za nas. Poslije pobjede je jako bitno da pokažemo isti karakter i želju i volju za pobjedom. Mislim da je ovo trenutak da krenemo prema naprijed, prema nekim boljim danima za nas i da to iskoristimo, ovaj dobar momentum u kojem smo sada. Mislim da je Rudeš odigrao jako dobru utakmicu protiv Hajduka, tako da trebamo dati sve od sebe da ih probamo nadmudriti i trebamo biti mirni na lopti. Smatram da su dobra ekipa i da imaju jako dobre pojedince, zaključio je Kadušić pohvalivši dobru atmosferu u slačionici.